Imenovanje gospodina Ivana Anušića ministrom obrane Republike Hrvatske od strane gospodina Andreja Plenkovića, predsjednika vlade Republike Hrvatske, jalovi pokušaj kojim on zapravo pokušava umanjuti račune koji mu upravo ovih dana dolaze na naplatu. Računi dolaze na naplatu zbog katastrofalnih nacionalnih politika, ali i onih regionalnih, poglavito ovdje u Slavoniji, što još kada začinite i sa koalicijom, sa SDSS-om, jasno je dojam panike koju Andrej Plenković osjeća i ima iz aspekta približavanja parlamentarnih izbora, gdje sa ovakvom jednom finesom i fingiranjem pokušava zapravo anulirati ili ispraviti sve one pogrešne poteze koje je vukao u proteklih sedam godina. Jasno je kodan da to nije dovoljno i da mu neće poći za rukom ovaj put ostvariti dobre rezultate ni u slavoniji ni u hrvatskoj ali za razumjet je da čovjek u njegovoj poziciji pokušava isfintirati ovakve, ovakve poteze ne bi bili, ne bili još jednom prevario ljude i pokušao steći njihovo povjerenje siguran sam da je ovaj put debelo debelo zakasnio sa time